Bog, mi smo Omolab iz Splita, ima nas 5, razvijamo komunikacijske alate za djecu s poteškoćama u čitanju. OmoReader je bazična aplikacija za čitanje elektroničkih knjiga koja nudi još niz značajki koje poboljšavaju i potiču čitanje djeci sa disleksijom. Od nekih najjednostavnijih stvari, kao što je prilagodba, standardna prilagodba fonta koja se odnosi na veličinu proreda ili slično, do dijeljenja riječi na slogove koje pomaže ritmu čitanja djeci sa disleksijom, odabrati razne vrste pisma prema svojim čitalačkim preferencijama, odabrati razmak između slova ili mogu se odabrati zrcalno slična slova. Osim samog e-book readera unutar aplikacije, zahvaljujući suradnji sa Bulaja nakladom i Carnetom, dostupno je ukupno 232 elektroničke knjige, od čega su 72 lektire, 36 osnovnoškolskih i 36 srednjoškolskih lektira. Osim knjiga, tu je i niz značajki za lakše učenje, poput kreiranja grupa i uzimanja bilješki iz elektroničkih knjiga, ali isto tako mogućnost uzimanja tekstova iz tiskanih publikacija, bilo knjiga, časopisa i njihovo grupiranje sa ostalim bilješkama. Disleksija je poremećaj koji sa sobom nosi niz benefita poput vizualnog razmišljanja koje omogućuje brže razmišljanje, drugačiji pristup problemu i jedan ozbiljan problem, a to je poteškoća s čitanjem. Upravo poteškoća s čitanjem je ono s čime se mi bavimo. Želimo disleksičarima olakšati, približiti i potaći ih da čitaju.